Hrvatski branitelji, ljubitelji likovne umjetnosti, dragi prijatelji, srdačno vas pozdravljam i želim dobrodošlicu na večerašnje otvorenje izložbe ovdje u dvorcu Oršić. Drago nam je što su danas s nama i dožupan Krapinsko-zagorske županije gospodin Anđelko Ferek-Jambrek, načelnik općine Gornja Stubica gospodin gospodin Patrik. Ja sam sad u imenima gospodin Jasmin Krizmanić, predstavnica Ministarstva hrvatskih branitelja Nina Očko i predstavnica gradonačelnika grada Zagreba, gospođa Vlasta Ivčević. Pozdravljam isto tako i ravnateljicu škole, predstavnike turističke zajednice Vukčevog kraja. Ukazati na umjetnost i ljepotu, na svestranost kreativnih mogućnosti mnogih hrvatskih branitelja i na to da se i umjetnošću mogu prevladati predrasude, cilj je izložbe koja je već prikazana u mnogim mjestima diljem Hrvatske, a eto večeras je otvaramo i u Muzeju seljačkih buna, u kojem je u nešto drugačijem obliku gostovala prošle godine također povodom susreta za Rudija. Ovo je izložba dio niske događanja u okviru istoimenog projekta koji je pokrenula Udruga ratnih veterana Crne Mambe, a kojoj se priključila i Udruga specijalnih jedinica policije Barun iz Zlatara. Branitelji s umjetničkim talentom, profesionalci i mladi umjetnici u ovome su projektu dobili priliku pokazati što i kako rade. Danas se nalazimo u prostorima ustanove koje je umjetnost i baština u samoj srži postojanja. Dakako, riječ je o muzejima Hrvatskog Zagorja i o jednoj njenoj ustrojbenoj jedinici Muzeju seljačkih buna, a u ime Muzeja Hrvatskog Zagorja predstavit će vas kao domaćin, odnosno domaćica, ravnateljica Muzeja Hrvatskog Zagorja Nadica Jagarčić. Poštovane dame i gospodo, poštovani uzvanici, sve vas najsrdačnije pozdravljam iz Muzeja Hrvatskog Zagorja. Jako nas veseli što se evo i ove godine nastavlja suradnja sa našim braniteljima, sa udrugom Barun i Crne Mambe. I evo, vjerujem da ćete se večeras svi ovdje ugodno osjećati i želimo ugodan nastavak večera. Umjetnošću i ljepotom protiv predrasuda organizatori su se odlučili boriti usprkos očitom skepticizmu mnogih. Pa ipak višegodišnje uporno djelovanje i postavljanje izložbi od Velikog Taborja do Posedarja, pa sve uokolo, dokazalo je kako se može naći zajednički jezik i kako branitelji nisu specijalizirani samo za ratne teme. Premda je današnja prigoda vezana uz Domovinski rat i herojstvo Rudolfa Perešina, ona je isto tako i počast jednom umjetniku, Domagoju Gavriću, koji je također život izgubio početkom 90-ih. O današnjoj prigodi i zbivanjem u Gornjoj Stubici, te o načinu kako se ova izložba uklapa u cjelokupnu zamisao proslave susreta za Rudija, govorit će načelnik općine Gornja Stubica Jasmin Krizmanić. Ovaj puta ispravno je prve. Da, sam po ovoj stvari, da. I sve vas je srdačno pozdravljam u svoje osobno ime općine Gornja Stubica. Drago mi je da smo i ove godine ovdje zajedno sa Crnim Mambama i sa specijalnom policijom. Drago mi je da su si stvarno dali truda i da su nas ponovno ugodno iznenadili kao što je to bilo i prošle godine. I što bih rekao bih da se nadam i budućoj suradnji jer stvarno ova manifestacija Susrete za Rudija treba ovakvu jednu izložbu. Drago nam je da ste večeras ovdje s nama i kao što sam rekao, radujem se stvarno i budućoj suradnji jer imamo tradiciju i stvarno kako se sve više iznenaditi. Hvala vam lijepo još. Hvala gospodinu Krizmaniću. Mi nastavljamo. Likovna djela i glazba izvrstan su spoj, pa se tako uvijek nađe zajedno na ovakvim otvorenjima. Večerašnja prigoda neće biti drugčija, a u goste smo pozvali vrsnog zagorskog pijanistu Juricu Vugreka. Jurica je glazbeno školovanje započeo u Krapini na smjeru harmonike i klavijature, maturirao je na srednjoj glazbenoj školi u Varaždinu harmoniku i klavir kod ugledne profesorice Olimpije Vojvode. Upisao je državni konzervatorij u Austriju, u Klagenfurtu, a studiranje je zaokružio u Sloveniji na Univerzitetu u Mariboru.
Usprkos tome što je nagrađivan mnogo puta, Jurica Vukrek ostao je skromni dečko iz Novog Golubovca, čija virtuoznost na tipkama ostavlja bez daha, u što ćete se danas i sami uvjeriti. Evo, Jurica će kao prvu skladbu odsvirati Dobro mi došao prijatelj. manifestacija i prigoda u kojoj se slavi kultura doprinosi vidljivosti Krapinsko-zagorske županije. Umjetnost je usko povezana s turizmom, a turizam generira povećanje posjećenosti, više ljudi i veću potrošnju. Na tome se godinama radi u ovoj županiji, čiji je slogan "Znamo svih, bajka na dlanu". Je li tome doista tako? Reći će nam sada gospodin dožupan Anđel Podregan. Lijepa, evo, lijep pozdrav, naravno da je to tako i naravno da u ime županije cijela skupa lijepo pozdravljam, u ime župana Željka Kovačevića, u ime čitavog Krapinsko-zagorske županije i svoje osobno ime. Evo, na samom početku zahvalio bih organizatorima, zahvalio bih Runima, Crnim mambama, svima koji rade na prepoznatljivosti Krapinsko-zagorske županije. Tu su naši nezaobilazni muzeji. Mislim da svi zajedno možemo doprinijeti vidljivosti, kulturnoj vidljivosti Krapinsko-zagorske županije, a naravno tu je i naša kulturna baština, tu su naši velikani, imamo ih dosta, tako da mislim da se moramo svima njima ponositi, dičiti i tu kulturnu baštinu gajiti. Još jedanput hvala vam, evo ja sam drugi puta tu, druga izložba. Siguran sam da će ovo nastati jedna tradicija i stvarno tu bih zahvalio i gospođu
Perešin i našem Rudiju posebno istaknuti počast i svim braniteljima županije i nadam se, evo vidimo se i iduće godine i zahvaljujem na prezentaciji. I nadam da je ovo dio bajke na dlanu i samo tako ćemo postati prepoznati. Hvala. Hvala gospodinu Jankeku, on naravno nije drugi puta tu, nego i drugi puta na ovoj izložbi, on je naš stalni gost. Druga je izložba, ali on je češće ovdje u našim prostorima. Hvala mu još jedanput, a sada ćemo poslušati još malo glazbe koje će nam izvesti spretne ruke Jurice Bubreka i to Dugo meni bilo.
slobodni i dalje slušati. Izložba koju večeras otvaramo obuhvaća dijela 9 hrvatskih branitelja, posebno rad spomenutog poginulog branitelja Domagoja Gavrića, te što nas osobito veseli dijela 23 mladih umjetnika. Oni koji prate ovaj serijal izložbi znaju da nije bilo tako u početku. Na koji se način i zašto mijenjala struktura izložbi umjetnošću i ljepotom protiv predrasuda, reći će nam sada čovjek koji je od samih početaka uključen u projekt, profesor na Akademiji likovnih umjetnosti i likovni kritičar, dr. znanosti Enis Pin. Obzirom da je ovo tradicija, da su meni Crne Bambe i moja subraća ratna, dakle, branitelji Svetinja, tam sam se uključio da sam na međunarodnoj svjetskoj konferenciji Vodost umjetnosti, znanosti umjetnosti bioetike, eto, pa sam došao, to sam odgovorio da danas bio ovdje opet sam. Jer je to tradicija. Imali smo točno isto vrijeme, na isto mjesto ovdje prošle godine izložbu. Ovo što je gospođa spomenula je točno. Naime, kada je to krenuo, kad smo već godinu dana prošli po zagorskim bregima i po raznim dvorcima i palačama Hrvatskog Zagorja, imamo i dalje tendenciju se širiti, ići prema Vukovaru, ići prema gradovima, herojima, prema većim gradovima, a u budućnosti i u inozemstvu. Ono što je vrlo bitno ovdje je, dakle, stavili smo taj naslov umjetnošću i ljepotu protiv predrasuda, jer je osnovna intencija bila da se vidi ko je sve sudjelovao u Domovinskom ratu, dakle, među ostalog i puno profesora, intelektualaca i vrhunskih umjetnika. Naime, Hrvatska je tako mala zemlja, osim sportaša, je iznimno bogata, zapanjujući velikim brojem kvalitetnih umjetnika. Nažalost, nepoznatih u inozemstvu, nego više manje svedenih na ove naše svijetu. Imamo i međunarodno poznatih umjetnika, međutim sve to vjerujem se. Zašto je problem postoje u afirmaciji ovdje? Ja sam onda pokrenuo i ovu inicijativu za projekt mojih studenta na Akademija u Izbeg. Ima dosta danas tu kao i branitelja i da sam ovdje među zapravo sve poznatim licima što od mladih ljudi koji su bili moji studenti, a danas umjetnici izlagači, ili među kolegama braniteljima iz različitih ljudi. Tako da se nekako osjećam domaći, mislim da već znate o čemu se cijela priča radi, pa ću biti vrlo kratko. Naime, htjeli smo na neki način pomoći u afirmaciji tim mladim umjetnicima, jer među njima ima već i afirmiranih i uspješnih mladih ljudi, međutim ono što je problem da krenu dalje, da malo se zađe na tržište, da se malo uđe u javno, da se malo nekako osvijesti građanstvo i ljudi o umjetnosti. Mi bi voljeli da bi to bilo tako, samo moramo uvijek biti spremni priznati da smo mala zemlja, siromašna zemlja, a Boga mi i zemlja koja ima ljude koji baš ne vole ne cijene umjetnost i u nju ne ulažu. Zadnji trenutak koji mi je bio zanimljiv kad sam bio u Berlinu, vidio sam puno Rumunja mladih. I onda mi je to zapravo svima pozvao sa jednu stvarnu galeristnicu koja zapravo promovira Rumun. Rumunji su toliko sad ispred nas da imaju cijelu malu vojsku fenomenalnih mladih ljudi. Fenomenalnih jer su uspješni, ne fenomenalnih jer su uspješni. I mi nemamo ništa loših, ni slikara, ni kipara, slikara od tih Rumunja koji promovira rumunska država. Ja kad sam bio u Bukureštu na tim međunarodnim konferencijama, osobno su dolazili od ministra kultura, mnogih drugih ministara i sve nas strance su zapanjujuće fantastičnom izlogom iznenadili samo da bi vidjeli šta radi njihovi mladi umjetnici, šta radi njihova scena i države stave za njih, financiraju ih, daju atelje, izlažu ih, prodaju ih, otkupljuju im država radove i onda financiraju odlaske u Berlinu. Naravno u Berlinu je jedino mjesto u Evropi gdje neko može napraviti uspješnu umjetničku karijeru. U svakom slučaju, a Hrvatska je tu potpuno zatajna. Zato ja ne znam koji će biti kada put afirmacije mladih umjetnika, osim ovakvih pokušaja da uključimo ovakve projekte kao što smo počeli Crne Bambe i Barune i mene kao, ne samo bivših branitelja, nego i kao, recimo tako, stručnjaka, koji sam na samom izboru stvari, da izaberem, selekcioniram i budem kustos svih tih izložbi i mladi ljudi koji sam izabrao su isključivo oni koji imaju kvalitetu. Znači, gledao sam da budu su akademski umjetnici koji su bili branitelji, tako da znate već da svih naših prošlih izložbi, njih 25 koji smo izabrali prošlu cijelu godinu, da su svi profesori bilo na akademiji, moji kolege ili na primjenjenoj ili u građanskoj školi, i slobodni umjetnici, ali svi su vrlo afirmirani i vrlo kvalitetni umjetnici, veliki profesionalci. Mladi koji sam izabrali su samo po kvalitetu i po netalentu, talent je budalaštan, talent je iza rada, talent ne znači ništa. Dakle, oni koji rade, koji se bore, koji se tuku, koji ne posustaju i koji samim time pokazuju sve veću i veću kvalitativnu razviju. Evo, neki koji su tu prisutni su tu, međutim, ja sam sam iznenadio sad kad sam vidio koji je izbor, a to je nešto potpuno drugčije od one koncepte izložbe koje smo imali prošle godine. Prošle godine smo imali veću izložbu,
promijenili smo ljude, neke smo maknuli, neke nove smo stavili, koje smo pronašli i drago mi je da meni, to mi se radi o braniteljima u Domovinskom ratu, da je baš Domagoj Gabrić, samo jedna njegova slika. Htio bih mu napraviti neki veći umar, to je momak koji je bio apsolvent na akademiji na slikarstvu, nije bio moj student, stari bio, koji je poginuo u Domovinskom ratu 1991. A zapravo idemo prema tome da zapravo gledamo ljudi koji su bili u Domovinskom ratu, koji su se žrtvovali i oni koji su poginuli bi zapravo trebali biti neka vrsta poante cijele te priče. Kao što je Krešimir Boras koji je poginuo iza Oluje u Vukovaru. Do njegovoj slike u Šibeniku još ne mogu doći. U svakom slučaju, dalje nam je težnja da idemo prema Vukovaru, već sam dogovorio sa ravnateljicom Vukovarskog muzeja, mojom kolegicom Ružicom Marić, dogodine izvorbu, tako da to ide polako. Tako da i ovo, s obzirom na medijsku prezentaciju svih tih projekata, znamo da moramo ići polako, da se ide svijesti, da se ljudi uopće okrenu i vide šta se tu događa. Tako da to kod nas uopće ide sve presporo. Ja ne želim biti jako kritičan, ali želim naglasiti što je zapravo istina svih tih projekata. Dakle, naša osnovna tendencija je da pokažemo da su umjetnici bili i u Domovinskom ratu branitelji i druga stvar, što bi zapravo trebala biti osnovna intencija iza leđa svega, da se neki od tih radova prodaju. Da se prodaju, da skupimo sredstva, da kupujemo lijekove, da se liječe od raka bolje branitelji. Tako da bi ona trebala imati zapravo u svojoj suštini neka taj humanitarni karakter. Kako su vratili, štitili jednim drugima leđa, kako braće poružu u ratu, tako i u miru i doživotna ta prijateljstva, da pokažemo da se na bilo koji način želimo i dalje baviti svojim prijateljima doživotne, pomoći im u liječenju od dosta teških bolesti, najčešće koliko god se može. Međutim, to ide korak po korak, nešto se događa, nemamo nekih sredstava, nemamo nikakvih sredstava, svi mi radimo zapravo pro bono, ja kao selektor i stručnjak i mambići koji su to sve involvirani, koji sve organiziraju, i naš Morgan Matijević koji izvara svoje fotografije koje sam otkrio kao vrhunski fotograf, koji nam sve pro bono radi kataloge, koji nam sve pro bono radi video, ove klipove. I sad ćemo preći na, ne više na ove tiskane kataloge koji još ima tih starih ljudi, nego na video kataloge. Drugi neću brgati s to, ako svakom podiješkom umiti, a Morgan će od toga raditi filmove za YouTube. Tako da je zapravo to jedna nova varianta, koja ne samo da je jeftinija, nego koja je svjetska. Čim ste na mreži, čim ste na internetu, svijet bolje sazna o vašim intencijama, o vašim projektima i to bolje funkcionira. Evo, tako da sam ja malo iznenađen s ovim novotarijama koji su se ovdje